Jutro u domu za starije na Kantridi prošlo je uz trikove, pjesmu, ples i smijeh. Polaznici radionice Cirkus Varijete, njih 9, za svoje su kolege iz doma izveli predstavu, koju su tijekom tjedna uvježbavali s crvenim nosovima, klaunovima, doktorima. A moji rekviziti su bili nekakve loptice i šta znam, i ptičice sam izazivala da pjevaju za mene i za svih. Jako lijepo, zanimljivo i za proći vrijeme i za dušu. Koja je bila vaša glavna točka? No, čekajte, čezna, ono vrtenje sa trakom, onda pjevanje tu. Dobili ste i diplomu, evo i za vas. I za mene. Hvala lijepo. Evo. Ste ponosni? Jesam. Glumačke i cirkuske vještine s mnogo su se truda vježbale cijeli tjedan. A nevjerojatno, to je ono baš nevjerojatno životno iskustvo. Radili smo od ponedjeljka do četvrtka cirkuske radionice. Ples sa gimnastičkim trakama, sa poj-pojima. Jedna gospođa je izvela svoj trik, nekoliko drugih trikova, pretvorba čarobnog štapića u cvijet. Mnogi od njih su donijeli nešto svoje, što je divno. Meni se čini da im znači to kao novo rođenje otprilike. Usavršili neke vještine davno zaboravljene talente su obnovili, malo su imali priliku prezentirati se i donijeti jedan dašak vedrine u ove staračke dane. Bila je to zabava za one koji su sudjelovali u predstavi, ali i one koji su je gledali. Cirkusanti su dobro nasmijali svoje sustanare. Jako lijepo, jako lijepo. Dođe čovjeku tako malo da se ipak raspoloži. Za pet. Kako i treba biti. Veselo je bilo. Ja tako treba biti. Radionice Cirkus Varijete prilika su za međusobno bolje upoznavanje korisnika doma te njihovo aktivno sudjelovanje u kreativnom programu. Brojna istraživanja dokazuju pozitivan učinak kulturne participacije starijih osoba na poboljšanje njihovog općeg psihofizičkog zdravlja. Ovo su kognitivne vježbe, mentalne vježbe, socijalne. Ali znate šta je najvažnije? Veselje, smijeh. To je lijek. Inače, vrijednost projekta Cirkus Varijete prepoznao je i Europski socijalni fond, te mu dodijelio preko 300.000 kuna bespovratnog novca, a sve za poboljšanje kvalitete života i razvoj umjetničkih vještina korisnika domova za starije.